Bilo tko ko se ima vidljivo zbog svojeg posla uvijek je izložen nekim komentarima prosudbama javnosti, kad je to s imenom i prezimenom, naravno svako ima pravo kritizirati tuđi rad ali kad je to pod nekim nikovima ili skriveno u, u osam iz svoga doma kad vas hejteri bezdušno šamaraju nije uvijek ugodno, makar ja sam dovoljno odrasla kad se to počelo događati, pa onda nakon nekakvih hejterskih komentara sam si mislila, bože, pa nije to valjda ovaj, ovaj čovjek koji ih srećem u kvartu. Malo vas počne hvatati paranoja, ali sam se naučila to dilitati, a terapija je to kad pročitam takvi neki komentar, onda mu spomenem o cijelu, cijelu obitelj i obiteljsko stablo. točno govor mržnje, kako ga prepoznati i kako se razlikuje od uvrede. O tome danas razgovaramo ja, Duje Kovačević i novinar Marko Matijević. Govor mržnje, mislim, prvo treba definirati prije nego što počnemo pričati o tome zašto je štetan. Govor mržnje je govor u svoj formi, ali za cilj ima ocrniti, obezvrijediti, dehumanizirati i ono što je najgore, zastrašiti ili nahuškati na neku skupinu ljudi. Uh, I taj govor mržnje je uglavnom usmjeren već na nekakve manjinske skupine, bilo nacionalne, etničke, vjerske, seksualne, koje su zbog toga što su u manjini često već izvrnute diskriminaciji i marginalizaciji. Recimo, jedan očiti primjer govora mržnje bi bio, koji često možemo susreti na društvenim mrežama, je svi vi trebate ići na goli otok. To se na minovina Heru u komentarima dosta često pojavi. Uh, da... Uh, to je baš onaj jedan ružan ono komentar ja bih stvarno mogao reći da je to vjerojatno govor mržnje e, mi se često susrećemo s time na portalu i vidimo komentare naših šitatelja umirovljenika koji ponekad znaju vrijediti nekog političara da kažu ovo je glupa mjera i vi ste glupi i ne radite svoj posao kako treba i to je možda neka kritika to je neka uvreda to nije govor mržnje li tako to znači no. političar treba otrpjeti neku kritiku i neku možda i uvredu e, osobno znam i takve kako, kako da kažem osobno isto znam neke situacije kada sam doživio neke uvrede na internetu na društvenim mrežama osjećao bi se loše zbog toga međutim nisam osjetio da je to govor mržnje jer baš to što ti kažeš govor mržnje bi me trebao natjerati da se možda bojim za svoju egzistenciju a to ako me neko vrijedio, mogu ja misliti o tome je bilo opravdano ili nije, ali neko ima pravo mene možda i za naš medijski rad, za naš medijski posao, je li tako? Da, da, jako treba razlikovati uvrede od govora mržnje. Govor mržnje, dok je uvreda uglavnom verbalizirana i to je njen glavni, glavna nekakva funkcija, govor mržnje je govor samo u svoj formi. On je govor mržnje u tome kakve posljedice ima. Znači ako mi na nekoga huškamo, ako na nekoga nekoga želimo ocrniti, onda to u stvarnom životu, van društvene mreže ako često može imati posljedice. Recimo, ako kažemo svi trebate na goli otohod za određenu skupinu ljudi i onda sutra dan, sutra dan ili u narednih godinu dana vidimo da je bilo povećanih broja napada ili čak ono nekakvog, nekakvog fizičkog nasilja prema prema toj skupini ljudi. Možemo to dovesti u direktnu ili indirektnu vezu. Kada nekome nešto kaže na društvenoj mreži, to tu ne ostaje. Ako je govor mržnje, jako se često preseli u, u, ono, u stvarni svijet i tu zapravo nastupa većina problema. I plus što na društvenim možemo, možemo uvrijediti, odnosno govor mržnje iskazati prema jednoj osobi, a onda od toga na kraju može patiti puno više ljudi, čitave skupine ljudi doseg je puno veći da. ne znam jel imaš dojam meni se čini da puno ljudi kažu na internetu na društvenim mrežama osobito na facebooku stvari koje nikad ne bi rekli nekome u lice da, ono, kao ti trebaš na goli otok, nekome random, onako na ulici. Da, da, to, nisam to doživio nikada. Znači, imam osjećaj da smo zapravo relativno pristojni u živo i da lijepo se obhodimo jedni prema drugima i da neće niko sad u većini slučajeva nekome tako nešto ružno reći, da će ne, neće neko počkaljiti na cesti i tako. A onda ljudi kad dođu na internet misle da je to neka drugačija pravila igre. Pa zapravo, evo, znam jedan slučaj na Mirovina HR kad smo imali, jedan čitatelj je napisao uh, treba tog političara objesiti ispred umirovljeničkog doma. I to je ono stvarno bilo grozno. Uh, mi smo naravno taj komentar odmah ono pobrisali. I. Uh, to je nako nekako izazvalo jednu kod nas baš jednu groznu situaciju jer smo sigurni da ta osoba nikad ne bi rekla tom političaru to da. uživo. E, napisano je to o među 500 komentara koji su bili uvredljivi, ali ovaj se baš isticao kao jedan jasan oblik govora mržnje. Mi smo ga uklonili, ali ljudi isto mogu prijaviti takve statuse, komentare, jel' tako? Da, da, mrežama. da, da, da. Dakle, jedna od, jedna od, stvari koje zapravo možete napraviti i trebali biste napraviti kada susretnete neki takav oblik govora mržnje na društvenim mrežama je prvo prijaviti ga toj društvenoj mreži. Oni imaju kakve svoje sisteme kako da se nosi s time. Ako se baš radi o nekoj prijetnji, recimo prijetnji smrću ili fizičkim nasiljem, onda se to može prijaviti ne samo u društvenim mrežama, nego recimo u Hrvatskoj imamo stranicu dostajemržnije.org ili možemo direktno to prijaviti na policiju, ako se baš radi o jednom ozbiljnom slučaju i ozbiljnoj, ozbiljnoj prijetnji.